pokazao zadnjih godina kao najsnažnija antikorupcijska opcija u Hrvatskoj. U onom trenutku kada su drugi šutjeli ili činili afere, mi smo o njima progovarali, mi smo ih otkrivali. Najsnažnija antikorupcijska politika danas bila bi poslati ovakav HDZ u oporbu. I ono što možete vidjeti u trenutku kada je uhićen zamjenik Kožinek Obuljen, kada se uvidjelo da se svaki drugi euro trošio nenamjenski, pravim rječnikom, kriminalno iz Fonda solidarnosti, to vam pokazuje samo vrh sante leda. Naravno da iz tog razloga vladajući žele instalirati Turudića, naravno da žele još više kontrolirani DORH kontrolirati, inače će morati svoje sjednice HDZ-ove vlade voditi iz Remetinca. Ali korupcija ide dalje. Mi smo mogli svjedočiti nizu primjera u kojem javni dužnosnici, voditelji, direktori državnih tvrtki imaju imovinu koja ne odgovara njihovim prihodima, njihovim plaćama, a ne tiče se niti nasljeđivanja neke imovine. Iz tog razloga smo mi danas tu, jer želimo poslati jasnu poruku da nećemo imati milosti, niti država treba imati ikakve milosti prema korupciji. Mi smo danas tu ispred Porezne uprave, jer ono što je još jedan naš prijedlog je da se unutar Porezne uprave napravi poseban odjel koji će se baviti, istraživati porijeklom imovine, odnosno nesrazmjerom imovine. To je prava poruka i to je pravi način borbe protiv korupcije, jer bi se drastično s tom mjerom srezala korupcija u Hrvatskoj. Ovo nije nikakva ideološka mjera. Ovdje nema ni crne desnice, ni crvene ljevice. Da se mi razumijemo, u ustrojstvu, u zakonu o poreznoj upravi, jasno stoji danas da je ured, odnosno namjena bavljenja nesrazmjerom imovine prepuštena područnim uredima. Zašto mi želimo napraviti centralizirani odjel koji će se strogo namjenski baviti samo s tim i usko surađivati sa Uredom za istraživanje pranja novca? Zato što od 2015. do 2021. dakle, u 6 godina na području cijele Hrvatske otkriveno je doslovno 37 milijuna kuna nesrazmjera imovine. Ja mislim da se više plati za prekršaj u prometu na mjesečnoj razini u Hrvatskoj nego što su oni u 6 godina otkrili na području cijele Hrvatske nesrazmjer imovine.